Modernizacija ili pogrešan redoslijed radova. Na stadionu pod Bijelim brijegom u Mostaru počelo je postavljanje novih stolica, ali dio navijača nije oduševljen. Zašto su društvene mreže pune kritika i što se zapravo događa na stadionu Zrinskog? Saznajte u nastavku, a prije svega pretplatite se na kanal Nogometni stadioni kako ne biste propustili nove priče o stadionima iz cijele regije. Dok se igrači Zrinskog pripremaju za novu sezonu i europske izazove, jednako užurbano radi se izvan terena. Na stadionu pod Bijelim brijegom nastavlja se modernizacija kako bi stadion ispunio sve UEFA-ine uvjete prije početka europske sezone. Najnoviji korak je postavljanje stolica na istočnoj tribini, među navijačima poznatoj kao stajanje. Time klub želi unaprijediti uvjete za gledatelje i dodatno podići razinu stadiona uoči važnih europskih susreta. Ipak, upravo je ovaj potez izazvao brojne reakcije na društvenim mrežama. Pojedini navijači smatraju da se sa stolicama požurilo, te da je prvo trebalo dovršiti sve betonske radove, izgraditi krov i u potpunosti završiti tribinu, a tek nakon toga postavljati sjedalice. S druge strane, ima i onih koji ističu da je najvažnije da radovi napreduju, te da će tribina s vremenom dobiti svoj konačni izgled. Da podsjetimo, radovi na istočnoj tribini započeli su početkom 2024. godine, a obnovljena tribina prvi je put otvorena za navijače u svibnju tijekom finala Kupa BiH protiv Veleža. No, posao još nije gotov. U nastavku projekta planirano je postavljanje dodatnih sjedalica, uređenje sanitarnih čvorova te modernizacija sustava ulaska na tribinu kako bi se povećala sigurnost i ubrzao ulazak gledatelja na utakmice. Velika novost stiže i za sve navijače koji kupuju ulaznice. Već od nove sezone ulaznice će sadržavati QR kodove, što bi trebalo znatno ubrzati ulazak na stadion, a klub priprema i novi sustav prodaje ulaznice. Sve to događa se uoči vrlo važnog razdoblja za Zrinski. Europska sezona počinje već krajem srpnja, kada u Mostar stiže islandski Valur u drugom pretkolu kvalifikacija za konferencijsku ligu. Samo nekoliko dana kasnije pod Bijelim brijegom kreće i nova sezona domaćeg prvenstva. Hoće li radovi biti završeni na vrijeme i hoće li stadion uskoro dobiti potpuno novo lice, ostaje nam vidjeti. Pišite nam u komentarima smatrate li da je postavljanje stolica trebalo pričekati završetak svih građevinskih radova ili je važno da se modernizacija odvija korak po korak.